Dugo se očekivao nastup i odgovori na pitanja glavne državne odvjetnice Zlate Hrvoj Šipek. Jučer je bila na Saborskom antikorupcijskom vijeću. Je li zvučala uvjerljivo u odgovorima na pitanja prije svega o pritiscima, ali i o slučajevima koje državno odvjetništvo istražuje? S nama u studiju Novog dana Anton Obilo, naš poznati odvjetnik. Dobar vam dan. Dobar dan. Došli. Prije svega, zvuči li vama jučer iz ova tri sata da su svi zapravo vršili ili vrše pritisak na Zlatu Hrvoj Šipek, državno odvjetništvo, osim premijera Plenkovića? Da, vidio sam vaš naslov i ja bih se otprilike tako složio s time što onda treba dodati, jedini koji ima moć nad Zlatom Šipek je premijer. Svi ostali nemaju moć i oni su faktički neutralni. Zahtjev da mediji ne propituju njen rad ili javne osobe ili bilo tko u ovom prostoru, faktički žele napraviti jednu staklenu kuglu oko sebe da bi bili nedodirljivi i tako imaju velike ovlasti. Ne postoji nikakva efikasna kontrola nad radom državnog odvjetništva. U njihovim rukama su sudbine ljudi i sad još da javnost ne propituje njihov rad, mislim da je to malo previše. Idemo nekoliko elemenata prokomentirati. Jedno je pitanje Zlate Hrvoj Šipek, kako bi uopće premijer mogao utjecati na mene? Ona je to sve banalizirala. Vrlo jednostavno. Dakle, premijeru je postavio. Premijer će ju smijeniti ako će ju smijeniti. Dakle, premijer nije samo premijer, nego je i šef parlamentarne koalicije koja drži većinu. E sad ona može reći, otprilike počela govoriti kao i tako je težak život, pa ju nije briga. Međutim, dva elementa pokazuju da to nije tako. Dakle, kada gospođa na zalazu karijere, dakle, pred mirovinom, faktički promijeni posao. Dakle, ona je cijeli život radila imovinsko pravo i kaže da je bila dobra. I onda prihvati funkciju gdje je najveća odgovornost i gdje je najveća pažnja, udar javnosti, kazneno pravo koje nikad nije radila. Dakle, očigledno imate veliku ambiciju. Očigledno želite to mjesto glavnog državnog odvjetnika. Onda ima još jedna gora stvar. Kada gospođa, nećemo reći koliko godina, ali preko 60 godina se u svom CV-u za posao koji želi raditi glavne državne odvjetnice poziva na oca koji je bio na križnom putu. Dijete od preko 60 godina se proziva na oca koji je bio na križnom putu kao važnu stavku svog života, ali što je najvažnije, po prvi puta, nikada prije. Dobro što nije za vrijeme Jugoslavije, to je shvatljivo, ali nikada je prije ove funkcije ona u svom CV-u nije imala taj podatak. Usput je otac je sasvim dobro našao u posljeratnom Karlovcu i njena obitelj, tako da nisu očigledno bile neke žrtve. I ta dva elementa, dakle to je rubno, to je za nju kompromitirajuće kad na taj način istupa, pokazuje se da je zaista željela tu funkciju, da je zaista željela doći na čelo te organizacije. Profesionalno je to shvatljivo, to je kruna uspjeha, ali ne može sad banalizirati da joj nije stao. Šta je on može napraviti? Može smijeniti. Mislim da je Jelenić rekao, kad je dao ostavku, ili Cvitan, više se ne sjećam, izgubio sam povjerenje premijera. Dakle, to je uvjet. Ako da glavni državni odvjetnik izgubi povjerenje premijera, mora ići. Idemo još nekoliko detalja prokomentirati. Nismo čuli baš ništa u odgovorima na pitanje što je sa postupcima ili istragama u kojima ste i osobno uključeni. Riječ je dakle i o potpredsjedniku vlade Miloševiću. Riječ je o zapravo sumnjama koje su javno iznesene i o aktualnim ministrima Banožiću, Paladini. Što smo o tome zapravo u ovom trenutku saznali? Dva razloga bih rekao, nisam mogla ništa saznati. S jedne strane, koncepcija ovog ispitivanja je pogrešna. Dakle, Grmoja je otprilike rekao svako će postaviti jedno pitanje. Ne može se tako ispitati čovjeka. Kad bi mi radili to u sudu, nikad ne bi ništa utvrdili. Dakle, ja moram dobiti svoj prostor. Daj mi 5 minuta, 10 minuta, pa postavim pitanje glavno, pa da onda potpitanje, pa s lijeve da napadne strane, pa sa desne, pa ona eskivira, ne odgovori, ja ponavljam. Dakle, na ovaj način se ništa nije moglo napraviti. S druge strane, u Americi kad imate ovakva senatska ili saslušanja, morate, dakle mora biti zakon da ako daš lažan iskaz da si napravio kazneno djelo.
onda oni koji iskazuju paze. S treće strane, nije ni primjereno da se u parlamentu raspravlja o meritumu pojedinih predmeta. Ali ipak, čuli smo da dakle, ljudi koji su otišli iz vlade, da nisu još ni saslušani. Što to zapravo govori? Dakle, imate li vi neki drugi podatak? Je li Boris Milošević do sada moj klijent Boris Milošević dao izjavu državnom odvjetniku? Nije dao izjavu, nije saslušan. Šta se tamo događa u tom predmetu, niko ne zna. Zadnja informacija koju sam pročitao da je zapelo sa otvaranjem mobitela ovoga ministra Horvata. Da je imao neku kompliciranu šifru. Stručnjaci su rekli da se i ta šifra, ne znam koliko znamenki, PIN, može otvoriti u par sati. I onda su krenule glasine da je sadržaj taj mobitela kompromitantan za mnoge koji su na višim funkcijama vlasti. Ali to su sve glasine. Međutim, konkretno što se tamo događa, kad će biti okrivljenici saslušani, ne znam. I što zapravo kad slušamo cijelu tu priču ostaje kao zaključak? Je li državno odvjetništvo uspješno? Prije svega kad govorimo o velikim slučajevima, očekujemo ili ponovo imamo tek najavu da ćemo, čini mi se, u srpnju dobiti optužnicu protiv Ivice Todorića, jednog od, zapravo jedan od najopsežnijih predmeta. Dakle, tu imamo državno odvjetništvo, kad gledamo prosječne kaznene predmete, oni rade. Nije to sad neki visoki kvalitet, ali ne možemo reći da ne rade. Međutim, kad dođemo do ovih krucijalnih predmeta, pogotovo velikih gospodarskog kriminaliteta, mislim da se oni to malo pogube. S jedne strane, mislim da nemaju dovoljno obrazovanja vezano za financije i biznis, a s druge strane, mislim da tu ipak postoji utjecaj prema kome se ide, do koje mjere, kojim tempom se ide, i mi imamo tu veliki problema. Što se tiče Ivice Todorića, ta optužnica je povučena bez ikakvog razloga. Dakle, ona je povučena jer je bio nekakvog objektivnog pravnog razloga. Dakle, to što je krenuo postupak protiv jedne zamjenice ne znači da je obezvrijeđen njen rad. Dakle, nju niko ne tereti da je zloupotrebljavala svoje ovlasti tijekom izvođenja istražnih radnji u predmetu Agrokor i da bi te istražne radnje bile nezakonite. Nju se tereti da je odavala informacije. Dakle, nije bilo razloga za povlačenje optužnice. Jedini razlog zašto je povučena optužnica je što nakon skandala oko ministrice Žalac i one legendarne presice, 2-3 tjedna iza toga je trebao biti saslušan vještaka Mali Smail, i kako bi se to spriječilo, jer to bi bio još jedan veliki skandal, oni su povukli ovu optužnicu. Na taj način su sve prebacili gotovo godinu dana unaprijed, da bi glavna odvjetnica sebe spasila, odnosno svoju funkciju, jer dvije afere blizu koncentrirane moguće da bi... Kako vam zvuči objašnjenje da kad je riječ o slučaju Žalac, državno odvjetništvo nije djelovalo greškom OLAF-a koji navodno nije dokumentaciju dostavio državnom odvjetništvu nego Europskom uredu tužitelja? Je, vidite, moram priznati da su novinari bolje bili pripremljeni na tu temu kad je bila ona legendarna presica nego naši sabor zastupnici. Dakle, jučer je glavna teza bila Zlate Hrvoje Šipek da je donesena odluka prije nego što je ona stupila. Da, ali je šefica USKOK-a njoj stavila na stol kad je stupila na dužnost da ponovo razmotri taj slučaj jer je smatrala da je dovoljno jaka, i ona ništa tu nije napravila. Dakle, nije problem u OLAF, problem je očigledno što su napravili krivu procjenu. Sad oni će reći krivu procjenu jer smo pogriješili, a ljudi griješe. Oni koji više sumnjaju njihov rad, reci krivu procjenu jer se niste htjeli zamjeriti premijeru i vladi. U svakom slučaju, velika sjena je bačena na državno odvjetništvo i narod nema neki
neki pozitivni stav. Kako vidite taj dio svjedočenja o ključnim ljudima u ovom trenutku u Hrvatskoj, Andreju Plenkoviću i Zoranu Milanoviću? S jedne strane, dakle, telefonski poziv prema riječima glavne državne odvjetnice nije bio nikakav pritisak. S druge strane, riječi Zorana Milanovića povezuje direktno sa prijetnjom smrću koje su upućene. To je jedna papazjanija. Dakle, ovako, trebalo je ispitati, opet se vraćam, trebalo je pošteno ispitati glavnu državnu odvjetnicu. Ja bih otprilike ovako pitao. Da li ste vi imali potrebe reagirati na istupe predsjednika Milanovića? Ona nije reagirala. Dakle, morala bi odgovoriti da nije imala potrebe. Otprilike je rekla, ja ne želim biti jo-jo. Dakle, to je vaš stav u skladu sa vašim ovlastima, zakonskim ovlastima. Onda, zašto reagirate nakon intervencije premijera? Kako premijer može vaš stav promijeniti? Premda se radi relativno banalnoj stvari, nije to core business državnog odvjetništva, ali na tom kao case stadiju mi možemo vidjeti utjecaj. Dakle, ona ne istupa jer smatra da ne treba, očigledno, nazove premijer, ona istupa. Državni odvjetnik koji je zauzeo stav da neće istupiti, nakon što je premijer nazvao da, primila sam na znanje, mi ćemo postupiti u okviru svojih ovlasti i ne bi, ja da sam državni odvjetnik, nakon toga ne bi istupio. Jer ako ja sam nisam imao potrebe, a onda neću nikad me nazove premijer, jer na taj način pokazujem svoju nesamostalnost. I još nešto, na ovaj način ona se uplela u politički fajt između premijera i predsjednika, stavila se na stranu premijera u napadu na predsjednika. Šta god ona rekla, ona je ušla u političku arenu. Gospodine Nobilo, još jedan detalj. Puno je bilo riječi o tom telefonskom pozivu predsjednika vlade. Ona tvrdi da je to bio službeni telefonski poziv preko ureda. S obzirom da oko toga vlada puno zanimanja, bi li javnost imala ikakvo pravo doznati i doći do stenograma tog telefonskog razgovora, ko bi ga mogao zatražiti i bi li on ikad mogao biti dostupan javnosti? Ovako, u državnom odvjetništvu imamo zakon o državnom odvjetništvu koji govori da sva komunikacija unutar državnog odvjetništva je tajna. Prema tome mislim da to priječi da bi recimo javnost mogla doznati. Ne vjerujem da je bilo nekog stenograma. Ne vjerujem da je neko bilježio taj razgovor. Već bi se morali... Treba li se o tom razgovoru napraviti službena bilješka, dokumentirati onome, ako je riječ o službenom telefonskom razgovoru? Prema onome što smo mi nekad radili, svaki takav razgovor koji ima bilo kakav značaj, radi se službena bilješka u realnom vremenu i stavlja se u određen spis. Da li oni to sad rade ili ne, ja to ne znam. Još jedan detalj otvoren, a to je optužnice iz Srbije. Razgovarali smo o tome. Da vas prije svega pitam, kako ste vidjeli te reakcije iz Srbije? Mnogi su vas navodili kao ključnog svjedoka optužbe u ovom slučaju. Čak i srbijanska premijerka pozvala se na vaše riječi da je zločin počinjen, da ga treba istražiti. Ja sam rekao vrlo jasno da ja ne znam ništa o činjenicama. Ali sam isto tako vrlo jasno rekao da je trebalo istražiti. Jer nedvojbeno je Mate Granić je priznao da je hrvatski i on tukao po koloni, on kaže, izmješanoj vojnoj i civilnoj, i onda imamo civilne žrtve. To je dovoljno da se napravi istraga. I to je moja glavna teza. Državno odvjetništvo je trebalo napraviti istragu još prije 27 godina i svih ovih godina do danas, a nije napravilo. Ali ja ne mogu biti svjedok o tome da li se tamo dogodio zločin ili ne. Ta istraga koja nedostaje u Hrvatskoj trebala je pokazati da li se dogodio zločin ili se je radilo o kolateralnim žrtvama i legitimnim. Imamo zanimljive reakcije. Zapravo, prvo ne znamo uopće da li te optužnice postoje. Postoje li bilo kakav način da se utvrdi postoje li optužnice i kako bi Hrvatska trebala reagirati? Imamo izjavu s jedne strane ministra branitelja koja tvrdi Hrvatska ih treba odbiti, odbaciti, ne primiti. S druge strane, premijer tvrdi razgovarao sam s pilotima, pružit ćemo im svu potrebnu pomoć. Mislim da je najgora stvar ako ignoriramo da nešto ne postoji. Da zauzmemo stav, to ne postoji. Jer u Srbiji će se, ako postoje optužnice, očigledno postoje, ali nisu potvrđene, odvijati određeni sudski proces bez obzira je li mi to prihvaćali ili ne prihvaćali. Ono što ja mislim da bi trebalo, a to je da politika najprije dogovori, a onda Državno odvjetništvo Republike Hrvatske zatraži preuzimanje postupka u Hrvatsku.
Dakle, ta optužnica još nije stopila na pravnu snagu. S njom može disponirati srpski javni tužilac. I taj cijeli case, predmet, se može ustupiti Hrvatskoj i onda Hrvatska utvrdi što ima u tom predmetu. Možda ima dokaza, možda nema. Hrvatska ako treba napraviti dodatne... Hrvatska to može zatražiti, ali što ako srpsko tužiteljstvo to odbije i nastavi svoj sudski postupak? Onda smo mi u malo boljoj nekoj moralnoj situaciji. Rekli, ako ima dokaza, mi smo spremni procesuirati. Dakle, onda je naš stav bolji. A ovako, nas nije briga da li ima dokaza ili ne, za nas to ne postoji. Ima li u Haškom zaista tužiteljstvu bilo kakvih podataka o tome? Jer jedna od argumenata je da ako su postojali dokazi o ratnom zločinu, Hag ih ima, ako ih nema, znači da ni dokaza o tom zločinu. To mi je najnevjerojatnija teza Zlate Hrvoje Šipekića. Ona je glavna državna odvjetnica. Ona ima sve zakonske ovlasti, ima aparaturu, ima policiju, SIS, vojnu policiju, koja sve to treba istražiti. Ona treba utvrditi ili bio zločin ili nije, jer navodno je hrvatski avion pucao. Dakle, u Hagu postoji baza podataka koje se služe sva državna odvjetništva na području bivše Jugoslavije, jer je Hag kad je završio, prepustio sve ostale postupke. Hag je išao prema vrhovima zapovjedne odgovornosti i uzimao one zločine koje može povezati sa vrhom zapovjedne odgovornosti. Tamo je on u onom momentu imao Gotovinu, Čermaka, Markača. Njih očigledno nije mogao povezati sa upotrebom avijacije, jer oni tih ovlasti nisu imali. Dakle, njima je to bilo nepotrebno. Da li su oni ocjenjivali da li ima dokaza ili nema dokaza, ja to ne znam, ali u Haškom tribunalu je moguće, imamo puno slučajeva da ima dokaza za neke zločine, ali se njima nije uklapalo. Ali to nije razlog. Ovo mi ispada, išli smo vidjeti u Hag, tamo nas ništa ne terete, dakle imamo alibi. Pa nije to odgovor glavne državne odvjetnice. Ona mora utvrditi da li su naši građani počinili zločin ili ne, a ne reći Hag to nije utvrdio. Šta to znači? Kakvim onda vidite odgovor koji glasi da državno odvjetništvo istražuje, ali istražuje ulazak postrojbi armije BiH na hrvatski teritorij? Ima li to i kakve veze sa ovim slučajem? Ja mislim da je to... Ne znam ništa o tim činjenicama, ne znam da je armija ušla, ne znam, to što je ušla o tom potom, ali onda ako istražuje trebali bi napraviti neki zločin. Ja mislim da je to samo ubačeno kao jedna dimna zavjesa, isto kao što je ubačeno da je njoj neki luđak prijetio, pa bi onda ispalo da bi trebali imati samilost prema njoj. Nema funkcije značajnije, pa ni javne osobe koje nemaju funkciju, a da se nađe neki luđak da prijeti. Neka pogleda njenog prethodnika Bajića koji po Zagrebu hoda bez zaštite, bez ičega i nikoga nikad nije napao. Dakle, to je irrelevantno. Ovo mi se čini više kao bacanje dimne zavjese, jer ne vidim u kojem bi kontekstu to bilo. Postoji li poveznica da su zapravo pripadnici armije BiH počinili taj zločin? Dakle, bi njihovi avioni to bili. Nisam nikad čuo za tako nešto. Mate Granić je rekao da su hrvatski avioni, a on je tada bio prilično dobro informiran. I za kraj, dakle, vaš zaključak je da se ovim svjedočenjem zapravo glavna državna odvjetnica svrstala uz premijera Plenkovića u tom političkom odnosu snaga i odnosu u kojem se zapravo propituje neovisnost državnog odvjetništva. Što će to onda značiti za sve ove slučajeve koji se vode? Prije svega za slučajeve koji su vezani uz vladu, dakle i slučaj Banožić i Paladina, a i naravno potpredsjednik vlade Milošević. To nije core biznis, ta javna izjava glavne državne odvjetnice, ali dosta govori o njenom načinu razmišljanja i odnosu snaga. Dakle, ono što znamo, ona ovisi o Plenkoviću. Prema tome, naravno da je njegova riječ najvažnija i najutjecajnija, a ovim svojim istupom, kad se svrstala na njegovu stranu, jasno je pokazala ko je na neki način šef, gdje ona pripada. Da li će to imati reperkusije na konkretne predmete? Ne znam. Ovisi o stavu premijera,
ovisi o tome koliko državni odvjetnici koji operativno rade žele biti samostalni. Mi recimo imamo informacija da je u Agrokoru došlo do velikog loma između glavne državne odvjetnice i operativaca koji su imali sasvim druge ideje kako bi trebalo završiti Agrokor, ali pod prijetnjom stegovnog postupka su natjerani da napišu onu optužnicu koja je obuhvatila 15 ljudi. Tako da to je odnos snaga i tamo se nešto događa. Vidite da je izložila na neki način uvijeno kritici i USKOK, tako da sve ovisi o tom odnosu snaga, a najviše odnosi kako će se postaviti premijer. Ako se premijer postavi neutralno i onako kako bi trebalo u skladu sa Ustavom i zakonom, to je najveća i najbolja garancija da će državno odvjetništvo biti samostalno. Međutim, ako premijer ima neku drugu ideju, on to može provesti. Gospodine Nobilo, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.